U Vašingtonu je naš Ivica Puljić. Ivice, što je rečeno tijekom obraćanja pred Senatskim odborom? Kakve su se poruke mogli čuti? Pa temeljna poruka je da Sjedinjene Američke Države raširenih ruku očekuju Makedoniju, odnosno Sjevernu Makedoniju u NATO savez. Poziva se na što bržu ratifikaciju protokola o učlanjenju u američkom kongresu. To su temeljne poruke uz poruku da to treba što prije učiniti kako bi se Makedonija mogla uključiti aktivno u suzbijanje ruskog utjecaja na Balkanu. To su stvari koje najviše brinu Sjedinjene Američke Države. Čuli smo danas od senatora da kažu, evo na primjer sljedećeg čovjeka koji vodi ovaj odbor, senatora Riša, da Sjeverna Makedonija se treba krenuti istim putem kao i Crna Gora. Najvažnije je da Sjeverna Makedonija ne padne pod ruski utjecaj, ratifikacija što prije. Senator Menendez je opet govorio o tome da Sjeverna Makedonija nije još dostigla 2% od svog budžeta za odbranu, ali da ide tim putem. To je naime obaveza za sve zemlje koje su članice NATO saveza. Mnoge od njih, da kažemo, to nisu učinile, a Sjedinjene Države ih već godinama pritišću da odvoje 2% za obranu. Važan je to korak za Balkan ukoliko Makedonija što brže uđe u NATO savez. Nedovršen posao za mir na Balkanu je i dalje na sceni i zato je potrebno američko čelništvo, poručuju senatori. Filip Riker je čovjek koji fantastično poznaje situaciju na Zapadnom Balkanu, obnaša je mnogo dužnosti, da je sada ne nabrajam. Sada je vodeći čovjek u State Departmentu, ne samo za Europu, naravno, nego i za regiju istočnog, odnosno jugoistočnog dijela Europe. On kaže da je Rusija najveća prijetnja po transatlantsku sigurnost. Zapravo isto tako napominje da je Kina nije imala naivna kroz svoju politiku u ulaganju u infrastrukture i osobito kada je u pitanju kibernetski prostor i da, rekao je, Sjeverna Makedonija sudjeluje u brojnim akcijama koje podupriju i NATO savez i Sjedinjene Američke Države, da postoje još brojni izazovi, ali da su Makedonci spremni da ih riješe. Rekao je, pozivam Senat da što prije ratificira protokol o učlanjenju Sjeverne Makedonije u NATO savez. Zanimljivo je govorila Catherine Wilberger, dakle, iz Pentagona, koja je rekla sljedeće, citiram, Sjedinjene Države i naše NATO saveznice ne mogu biti ambivalentne prema Zapadnom Balkanu. Nedjelovanje otvara prostor za ruske zloupotrebe, te onda napomenula kako je to bio slučaj u Crnoj Gori i u Sjevernoj Makedoniji. A rekla je, pojačana, citiram, politička paraliza u Bosni i Hercegovini je nastala od izbora proruskog srpskog nacionaliste Milorada Dodika u tročlano predsjedništvo 2018. godine. Očigledno, dakle, Sjedinjene Američke Države, ne samo uz potporu Kongresa, nego uz potporu Bijele kuće, ili još 29. travnja, predsjednik Trump uputio jedno pismo, vrlo snažne potpore Makedoniji za učlanjenje u NATO savez. Dakle, Sjedinjene Države žele da se to što prije desi. Glavna im je poruka da je to dobro za stabilnost, ne samo Zapadnog Balkana, nego i cijele Europe, naravno NATO saveza, i da se što prije i snažnije treba suprotstaviti širenju ruskog utjecaja u tom dijelu Europe. Ovo je Ivica Puljić iz Vašingtona. Hvala na javljanju.